zašto po tebi Hrvatska nema modni brand? Jel smo premlada zemlja još ili... Pa Hrvati kao generalno mislim da nemaju potrebu kupovati domaće. Mi smo imali i imamo i dalje modne dizajnere koji su, recimo, Zigman je jedan od priznatih svjetskih dizajnera koji nose apsolutno sve velike svjetske zvijezde. Od, ne znam, Nicki Minaj, Beyoncé, on je, nema zapravo koga nije obukao. A zapravo kad pitate običnog čovjeka, mislim da on uopće ne zna koju je Jure Zigman. A zapravo je jako veliki priznati dizajner u inozemstvu. Imamo mi puno dizajnera koji rade u inozemstvu. A možda misliš da su stranci? Jaldo, ona je isto, to je isto Hrvat, ili je? Je. Zapravo kažem, mi kad pogledamo imamo super dizajnera, ali to nekako jako je to surovo. Hrvati dok odluče kupiti i podržati domaće. Ko da se srame malo u fashion tom svijetu domaće proizvodnje. Ma i bilo koji proizvod. Kad ti uzmeš, jako će oni razmisliti o tome da li će uložiti bubam 300 eura u domaću proizvodnju blazer, ali od 500 eura Hugo Boss će kupiti odmah. To je moć brandinga i marketinga koji kroz godine i godine ima.